Lijep pozdrav, dragi gledatelji, pred vama je Dnevnik Osječke televizije u kojem, između ostalog, donosimo... Kriminalistička policija akcijom Faraon razbila lanac preprodavača kokaina i heroina na širem vinkovačkom području, uhićeno 10 osoba. U Belom Manastiru uskoro kreće izgradnja 32 socijalna stana vrijedna 10 milijuna kuna, ali i novi bazena. Dobre vijesti s osječko-baranskih prometnica, u ovoj godini gotovo dvostruko manje poginulih u odnosu na isto razdoblje lani. Nakon 6 mjeseci akcije kodnog imena Faraon, kriminalistička policija razbila je lanac preprodaje opojnih droga, kokain i heroin na širem vinkovačkom području. Tijekom akcije uhićeno ukupno 10 osoba, a posljednjom akcijom zapljenjene su veće količine droge, novca, mobitela te vatreno oružje. Zapriječena kazna za ovakvu vrstu kaznenih djela je od 1 do 12 godina zatvora, a pritvor je određen za četvoricu osumnjičenika. Zapljenjena droga, novac, mobiteli i jedno vatreno oružje. Epilog je to akcije Faraon, koju je kriminalistička policija Policijske uprave Vukovarsko-Srijemske posljednjih 6 mjeseci provodila na širem vinkovačkom području. Skupina na čijem je čelu 58-godišnjak iz Vinkovaca, koji je zajedno surađivao sa dvije osobe s područja Splita, znači sa 57-godišnjakom i 65-godišnjakom iz Splita, a koji su se dogovorili da zajedno distribuiraju krijumčare i preprodaju drogu, heroin i kokain na području naše policijske uprave. U sklopu akcije Faraon, koja je započela u mjesecu ožujku, uhićeno je ukupno 10 osoba, a nakon završne akcije, koja je obuhvatila pretragu 8 stanova i 3 vozila, istražni zatvor određen je protiv četvorice osumnjičenika. U završnoj akciji pronašli smo sve ukupno 504 grama kokaina, 35 grama heroina, 8 komadi sjemenki kanabisa, novčane iznose od 19.160 kuna, 3.900 eura, više mobitela, više tableta heptanum kojima se tu nalaze isto, punilo za miješanje laktoza i jedno vatreno oružje. Uz spomenutog Vinkovčanina i dvojicu Splićana, trojica uhićenih su također iz Vinkovaca, dvojica s područja Đakova, a po jedan uhićen je iz Osijeka i Županje. Svi redom otprije poznati policiji po istim ili sličnim kaznenim djelima. Sam način, znači, tih kaznenih djela je bio da bi se osobe dogovorile oko kupovine većih količina, znači od 100 do 500 grama, da li heroina, da li kokaina, ovisno o platežnoj moći trenutnoj situaciji koju su oni sami sebi stvorili. Nakon toga bi taj naš 58-godišnjak u svome stanu miješao, znači, tu drogu da radi dobivanje na masi sa punilima, znači sa ovom laktozom tu što vidite, gdje se dobiva, znači, na masi heroin i kokain, i dalje bi je preprodavao ovisnicima sa područja naše policijske uprave. Za djela za koje ih se tereti, zapriječena je kazna zatvora u trajanju od 1 do 12 godina, a četvorica zadržanih trenutno se nalaze u osječkom istražnom zatvoru. Stipendiranje i stambeno zbrinjavanje mladih i stručnih Baranjaca i njihovih obitelji, a sve u sklopu pozitivne demografske politike, jedna su od osnovnih smjernica aktivnosti Gradske uprave Belog Manastira. Gradonačelnik Belog Manastira Tomislav Rob najavio je kako će se uskoro konačno riješiti i pitanje gradskih bazena, koji su odavno zatvoreni zbog opasnosti za građane, te da će se do sljedećeg ljeta izgraditi novi gradski bazeni. Kako bi omogućila osnovne životne uvjete za ostanak i zapošljavanje mlađih generacija u Belom Manastiru i općenito u Baranji, Belomanastirska gradska uprava pokrenula je cijeli niz konkretnih aktivnosti i ulaganja. Ono što smo prepoznali odmah u startu su problemi oko stipendija, demografskih mjera, stambenog zbrinjavanja, udomiteljskih obitelji. Jedan dio će ići tih mladih u novi PIR centar, znači tamo će biti stanovi koji će biti namijenjeni mladima iz udomiteljske obitelji, visoko obrazovane mlade profesore, mlade naučnike, mlade znanstvenike, mlade inženjere želimo zaposliti na dobrim mjestima u gradu, znači naći im zaposlenja, ujedno im riješiti stambenog
stambeno zbrinjavanje. Što se tiče stambenog zbrinjavanja, već je izgrađeno prvih 20 jednosobnih i dvosobnih stanova od 30 do 48 četvornih metara, ali na tome se neće stati. Tu će nam pomoći i novi objekti koji su u izgradnji, oni će biti vrlo brzo, evo novih 30 stanova, 20 je već gotovo, doduše oni su za socijalne potrebe, ali stambeni fond će se povećati i uz rješavanje, znači krećemo od same srednje škole, deficitarna zanimanja, stipendije, studenti i samo zapošljenje nakon toga. Kad budu mlade obitelji imali jeftinije vrtić, siguran posao i krov nad glavom koji će im biti siguran i jeftin, mislim da će onda to biti pokazatelj ostanka mladih ljudi ovdje. U pokretanju inicijativa za poboljšanje opće socijalne slike u Baranji, a to znači i ostanak prvenstveno mladih u njoj, od velike je pomoći Savjet mladih grada Belog Manastira. Naravno, Savjet mladih i oni ljudi akademski, pogotovo obrazovani mladi, trebaju dati savjete u kojem smjeru treba i gradska uprava ići. Svaki savjet je dobro došao i nama ukazuje naravno na ono što zanima i mlade. I kroz kulturna događanja, naravno, ali ja mislim prvenstveno njihov ekonomski status, jer to je preduvjet svega onoga što je njima potrebno u budućem životu. Na tome ćemo raditi intenzivno u iduće 2 godine, još povećanje broja stipendija, pomoć oko srednjoškolcima, osnovnoškolcima, a evo mogu reći da smo zadovoljni sa upisom i prvašića, ostali smo na istom broju, upis u vrtiće nam je iznad svih očekivanja, dosta djece je na čekanju i nakon izgradnje i 2 nova vrtića bit ćemo, evo, konačno ćemo riješiti i taj problem. I što se tiče opće transparentnosti u radu i pritom u gospodarenju proračunom Belog Manastira, gradska uprava napravila je značajne pozitivne pomake. Primijetio sam da su ocjene instituta bile negativne za nas. Jedva smo prolazili, ali evo, potrudili smo se objasniti ljudima i staviti to na naše web stranice vrlo transparentno i jednostavno. Imamo i jedan priručnik koji građani mogu čitati vrlo jednostavno, one na našim web stranicama, pozivam ih i ovim putem da to pogledaju, da vide gdje se troši svaka kuna prihođena i od komunalne naknade, komunalnih doprinosa i svih ostalih prihoda koji se naravno grad financira. Ponosni smo, evo, nakon 2 godine da smo dobili ocjenu odličan, da smo proračun stavili u transparentnosti, da možemo, da svaki građanin Republike Hrvatske, naročito grada Belog Manastira, može vidjeti što smo u proračunu pripremili, a naravno može i sudjelovati i kroz rad mjesnih odbora, kroz njihove sugestije. Gradonačelnik Hrob najavio je i konačno rješenje pitanja devastiranih i zapuštenih gradskih bazena koji su odavno zatvoreni, ali se rješenje tog problema uspjelo uklopiti u intervencijski plan grada po kojem će do sljedećeg ljeta biti izrađeni novi bazeni u Belom Manastiru. Danas je gotovo nemoguće zamisliti bilo koju veću investiciju, bilo da se radi o projektu komunalne infrastrukture ili recimo izgradnji nekog proizvodnog pogona, a da nije potpomognuta EU novcem. Uz pomoć iz europske blagajne grade se tako škole, vrtići, tvornice, no i podiže se opća kvaliteta života svih pojedinaca koji žive u EU. Prije nego je postala članica EU, Hrvatska je dobila mogućnost korištenja dijela EU fondova za razvoj. Otvorio se tada potpuno nov način financiranja, no i model privlačenja novca. Na početku je bilo izrazito zahtjevo jer nismo imali neka iskustva iz prethodnih godina, ni kao ni djelatnici ni ja. I onda normalno svaki početak bio težak. Međutim, tu smo vidjeli nekakav prostor na tržištu gdje smo se mogli isprofilirati uz nekakav dugoročni rad i danas je oko 6 godina smo jedna od bitnijih konzultantskih kuća u cijeloj državi, odnosno u regiji što se tiče Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije. Danas je gotovo nemoguće zamisliti bilo koju veću investiciju, bilo da se radi o projektu komunalne infrastrukture ili recimo izgradnje nekog proizvodnog pogona, a da nije potpomognuta EU novcem. Za sljedeću perspektivu koja završava nakon ove koja ističe u 2020. godini, EU najveći naglasak stavlja na tehnologije, inovacije i razvoj računalnih, odnosno softverskih područja djelovanja. U tom segmentu i firme same će se morati transferirati, odnosno prilagođavati tržištu na taj način, jer će se najveće investicije održavati upravo u tim sektorima. Da li je to STM ili S3, ali u tim područjima će biti najveći iskorak i sve veća i veća izdavanja, odnosno sve veće subvencije i poticaje. Primjer je recimo zato tvrtka Rimac automobili, koja to na izvrstan način nekakav i priprema i prati, ima još dosta takvih tehnoloških firmi, ali evo, njih bi izdvojio kao nekakav vodeći primjer u tome.
Obzirom se većinom radi o sufinanciranju projekata iz EU fondova, firmama dobro dođe dio novca koji mogu ostvariti kroz potpore jedinica lokalne samouprave. Firme, odnosno poduzetnici, većinu svog vremena i dnevnog i tjednog i godišnjeg poslovanja provode najviše u firmi i okupljani svojim poslom. Svjedoci smo svakakih dnevnih političkih tema gdje firme jednostavno su nezadovoljne više iz psihološkog razloga nekakvom politikom, vođenjem države, strukturama i sličnim, i onda na taj način kad jedinice lokalne samouprave daju nekakav poticaj, nekakva sredstva, pridavaju pažnje realnom financijskom i gospodarskom sektoru, onda je to nekakav sigurno dobar zamašnjak, prije svega psihološki, a onda i financijski, koji generira nekakav daljnji rast i razvoj, da se firme više odvaže u nekakva dodatna ulaganja, širenja poslovanja, dodatna zapošljavanja, što je najbitnije na svakom tržištu i zbog demografskih i gospodarskih prilika, pogotovo u Slavoniji. Dok Hrvatska nije postala članica Europske unije, stručnjaci za europske projekte dolazili su na ovo područje iz Slovačke i Češke, a danas se situacija promijenila. I kad smo mi otvorili firmu 2013. do danas, do 2019. kroz svoje iskustvo, vidjeli smo da se tržišni prostor otvara i na području Srbije i Bosne i Hercegovine, koje sad imaju pravo koristiti financijsku omotnicu predpristupnih zemalja, to je znači Bosna, Srbija, Makedonija, Crna Gora, Albanija i Turska. Hrvatski stručnjaci za EU projekte tako će osigurati razvoj svojih susjeda, no i ovog dijela istočne Europe. U prvih šest mjeseci ove godine na hrvatskim prometnicama znatno je smanjen broj prometnih nesreća s poginulim osobama, kao i ukupan broj poginulih u prometu. Još bolja situacija je na osječko-baranjskim prometnicama, gdje u prvih šest mjeseci poginulo gotovo dvostruko manje osoba u odnosu na isto razdoblje prošle godine. U Hrvatskoj je do 30. lipnja zabilježeno 14.590 prometnih nesreća, što je za gotovo 3% manje u odnosu prema lani. Iako bilježi osjetno smanjenje najtežih prometnih nesreća, na cestama Osječko-baranjske županije ove godine evidentirano do sada 999 nesreća, što je za 7 više u odnosu prema lani. Ipak statistika Ministarstva unutarnjih poslova kazuje nam kako je u prvih šest mjeseci ove godine na hrvatskim prometnicama znatno smanjen broj prometnih nesreća s poginulim osobama, kao i ukupan broj poginulih u prometu. Još bolja situacija je na osječko-baranjskim prometnicama, gdje je poginulo gotovo dvostruko manje osoba u odnosu prema prvih šest mjeseci prošle godine. Znatno je smanjen broj poginulih osoba u sudarima i slijetanjima s ceste, jer je do kraja lipnja u Osječko-baranjskoj županiji poginulo 8 osoba u prometu, a prošle godine čak 15. Iako je vidljivo da se broj prometnih nesreća kao i broj poginulih osoba smanjuje, policija će i dalje gotovo svakog vikenda prema potrebi i češće kontinuirano provoditi ciljane akcije kako bi se smanjio broj 4 glavna uzročnika tragičnih prometnih nesreća. Riječ je o alkoholu, brzini, nekorištenju sigurnosnog pojasa i nepropisnom korištenju mobitela tijekom vožnje. Nesreća kojima je uzrok brzina ili alkohol čine čak 50% ukupnog događanja prometnih nesreća. Nastavljaju se projekti cilj kojih je oporavak stočarstva u Hrvatskoj. Na javnom pozivu za kupovinu stajonih junica kombiniranih ili mliječnih pasmina goveda vrijednom 20 milijuna kuna zaprimljeno je ukupno 1158 prijava, a potporu će dobiti 667 korisnika. Čak 483 korisnika od ukupnog broja na ovom javnom pozivu čine mladi poljoprivrednici koji će biti financirani s 14,5 milijuna kuna. Potpora za kupovinu steonih junica namijenjena je poljoprivrednicima koji su upisani u upisnik poljoprivrednika, a koji na svom poljoprivrednom gospodarstvu drže krave kombiniranih ili mliječnih pasmina goveda, te ih koriste u proizvodnji mlijeka i koji su evidentirane u jedinstvenom registru domaćih životinja. Potpora je namijenjena sufinanciranju troška kupovine minimalno 3 grla kategorije steonih junica, dok je iznos potpore ograničeno maksimalnih 30.000 kuna po korisniku. I ove godine, kao i prethodne, maksimalno su iskorištena sredstva unutar ove mjere i to je pokazatelj da je program dobro smišljen i da je postignuta svrha. U 3 godine provođenja programa poljoprivrednicima će biti dodijeljeno ukupno 195 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Provedbom ovog programa očekuje se pozitivan utjecaj na obnovu proizvodnog potencijala te vraćanje proizvodnje i uzgoja na razinu prije nastupa okolnosti koje su uzrokovale pad broja krava i smanjenu proizvodnju rasplodnog podmlatka. Jedna od tradicionalno najbolje popunjenih radionica u Domu tehnike je Mala škola ronjenja. Iznimka nije ni 17. ljeto u Domu tehnike, u sklopu kojega 23 polaznika vrijedno uči osnove ronjenja. Prva dva dana vezana su uz savladavanje teorijskih znanja, a iduća tri su praksa, odnosno primjena naučenog u bazenu.
Teorija sine praxis, sic ut rota sine axis, stara je latinska izreka koja se može primijeniti na bilo koje područje života, rada i aktivnosti, pa tako i na ronjenje. Stoga grupa od 23 polaznika male škole ronjenja prvo savladava teorijska znanja, a potom će tek u vodu iskusiti prave čari ronjenja s opremom. U ronjenju morate imati adekvatnu ronilačku opremu i prvo i osnovno je sigurnost. Nikada se ne roni sam, ne zadržava se dah, a to su oni već jučer naučili. Za sutrašnje ronjenje oni su već spremni psihički i fizički, ćemo vidjeti sutra, i sutra napadamo bazen sa ronilačkom opremom. Iako će ovi mališani dobiti tek diplomu da su sudjelovali na edukaciji, a ne i završili školu, poslu se pristupa vrlo ozbiljno. Tako je tu sva potrebna oprema. Kompenzator plovnosti, znači adekvatan je, mal je, što se vidi, baš za djecu primjereno njihovoj dobi. Znači ovo je XXS, jedan mali kompenzator plovnosti, nismo donijeli bocu, ali bocu ćemo sutra. Ima, znači, sve apsolutno što jedan ronilac pravi, a oni će biti sutra pravi ronioci kada budu krenuli, znači dvije vrste maske smo donijeli. Donijeli smo regulator koji oni će sutra koristiti, peraje, donijeli smo olovo. A tu su i zastave i odijelo od neoprena kao i ronilačko računalo. Jalžetić je jedan od rijetkih profesionalaca s licencom instruktora i trenera, ali i dugogodišnjim iskustvom u ronjenju. Ja sam instruktor, trener američke škole SSI, Scuba School International, znači međunarodna škola ronjenja priznata u Republici Hrvatskoj, prva 97. godine od Ministarstva prosvjete i sporta, odnosno od Olimpijskog odbora. Imamo, znači, standarde po kojima ja moram raditi, znači ne mogu raditi onako po svom nekom nahođenju. Postoje knjige, postoje sve, oni uče pravilno roniti, znači sa ronilačkom opremom, odnosno i na dah prije toga, da znaju što je potencijalno opasno. Uvijek se kaže i činjenica je kako je lakše plivati u moru no u slatkim vodama. Isti je slučaj i s ronjenjem. Pa lakše, apsolutno, znači morska voda je gušća pošto je slana i puna minerala i svega, ali šta je poanta? Poanta je da je bistra. Mi ovdje u našoj Dravi, Savi, Dunavu, našim ovim jezerima, bajerima, u stvari ne vidimo ništa. Ako je vidimo, vidimo 10-15 cm, zato smo mi, ne mogu reći osječki ronioci, ali kontinentalni ronioci uvjetno bolje spremljeni i spremni za neka druga iskustva. Mala škola ronjenja tradicionalno je izvrsno popunjena kada krenu radionice u Domu tehnike. Izuzetak nije ni ovo 17. ljeto. Ja već treniram 4 godine plivanje i kako, isto tako volim i roniti, ali nikad nisam znao kako bi to bilo roniti da mogu ostati pod vodom koliko god želim i zato sam se upisala u malu školu ronjenja jer sam vidio da ćemo moći roniti sa bosama i to mi je prvi put i kada radim tako nešto. Što je zabavno kod ronjenja? Je li taj sam zaron ili to što si pod vodom ili ono što možeš vidjeti pod vodom? Pa većinom to što mi je nekako čudno kad sam pod vodom, jer sam navikla na zraku, a ne u vodi. I kako ti se čini evo za sad sve ovo što ste naučile oko ronjenja? Pa super mi je, jedva čekam sutra. Ja čujem da si ti već petu godinu za redom ovdje. Što je to tako super ovdje? Pa ronim sa bocom, to mi je jako zanimljivo. Boža mi je u moru bilo gdje roniti. Interesantno mi je što mogu sve naći. A zašto je tako zanimljivo roniti? Je li teško? Pa prvi put će biti malo čudnije, ali sad mi je lagano. Pa ja sam to vidjela da ima ta radionica, pa sam rekla i njemu, a mi smo od uvijek htjeli malo vidjeti o tom ronjenju, jer jako volimo na moru tako nove školjke izravnjavati i to, pa smo došli, upisali su nas roditelji. I zanima me to ronjenje sa bocom, zato što nikad nisam vidio, a uvijek bilo zanimljivo u filmovima to gledati. Ne bojiš se dubine, otići, ne znam, recimo 10-20 metara jednog dana, duboko zaroniti? Pa to bi mi bilo onako test koliko mogu duboko ići. Podsjetimo, radionice su krenule još 1. srpnja, odvijale se tijekom čitavoga ljeta, a posljednja počinje idućeg tjedna. Riječ je o školi letenja dronovima. 4 tjedna nakon prvoligaša s novom prvenstvenom sezonom startali su i hrvatski nogometni drugoligaši, među kojima su i dva kluba s krajnjeg istoka Hrvatske, BSK iz Bijelog Brda i B momčad nogometnog kluba Osijek. BSK je na domaćem otvaranju svoje druge drugoligaške sezone u klubskoj povijesti ugostio prošlosezonskog prvoligaša Rudeš iz Zagreba. Pred oko 700 gledatelja u Bijelom Brdu iskusnija je zagrebačka momčad slavila s 2:0, nakon što je kaznila brojne propuste domaćih koji su promašivali suparničku mrežu
mrežu i u najizglednijim situacijama, ili im se pak ispriječio najbolji igrač susreta, gostujući vratar Banić. Druga momčad osječkog nogometnog prvoligaša u prvom kolu gostovala je kod druge momčadi zagrebačkog Dinama, a taj je susret završio neodlučeno 1-1 uz pogodak Daga. Srijeda će biti pretežno sunčana, iako će u dijelovima kontinentalne Hrvatske povremeno biti umjerene na oblake, a uglavnom u gorju postoji mogućnost za poneki lokalni pljusak. Na Jadranu i u istočnoj Slavoniji bit će i dalje vruće. U većem dijelu zemlje bit će vjetrovito. U kontinentalnoj Hrvatskoj zapuhaće umjerene na udare jak sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka na kopnu od 14 do 20, a najviše dnevno u većini predjela do 29, no u istočnoj Slavoniji od 30 do čak 34 Celzijeva. Pratili ste informativne minute Osječke televizije. Ugodan nastavak ovog vrućeg poslijepodneva.